Pozdrav svim gledateljima emisije Lipa moja Slavonija. Danas vam donosimo kako je bilo na odvaračkoj večeri u mjestu Grgurevići u općini Stibinj. Manifestacija koja se održala po prvi puta, ljestvicu je već podigla na visoke razine. Ostanite s nama i pogledajte što smo tamo zabilježili. Na folklorne manifestacije mogu osim očuvanja tradicije raditi i novi život u neka pomalo zaboravljena sela, pokazala je prva odvoračka večer u Grgurevićima u općini Sibinj. Prva godina održavanja nadmašila je sva očekivanja. Pogledajmo kako je bilo. Ovo ljeto u općini Sibinju uistinu je bogato društvenim događanjima. Uz već tradicionalne manifestacije koje se održavaju u mjestima općine, u Grgurevićima je sinoć održana prva odvoračka večer. Program je počeo svetom misom u župnoj crkvi Svetog Filipa i Jakova, a nastavljen je s motrom folklornih društava sa područja cijele općine Sibinj. No organizatori ističu kako je ovo tek početak oživljavanja društvenih aktivnosti u svim odvoračkim selima. Svake godine nam je plan ići u drugo naselje i praviti ovakvu manifestaciju gdje će udruge koje su u tom naselju biti i nositelji cijelog projekta. Ovaj projekt je uistinu dosta udruga uključeno, ovim putem im se zahvaljujem i evo da nema njih, ja kažem uvijek, ne bi bilo ni manifestacije, ne bi bilo ni općine ni ničega, jer oni su najveće bogatstvo. Pogledajte, ovo je mala Švicarska, ovo je mali raj, s tim da je malo ovo zapušteno, ovo su krasni ljudi ovdje gore, pa ja sam čak i ovdje starosjedioc, domaći sam ovdje, jel? I da, ovaj kraj se ne treba zaboraviti, ovaj kraj treba ulagati, jer ovo je prelijep kraj. Brojni posjetitelji uživali su u nastupima kudova s područja općine koji su za ovu priliku pripremili spletove tradicionalnih kola i pjesama Slavonije. Danas ćemo se predstaviti sa izvrsnom pjesmom Nisam skoro pivala kroz selo, zatim kola u Stamburu Staračko, Der Javore, Aj za milim, Nebesko i Kolomista i na kraju izlazna pjesma Aj haj. Gdje je ljepše nastupati, u vašem vlastitom mjestu, na vašim manifestacijama ili ovako malo šire po općini? Pa lijepo je ovako po općini nastupat, ali naravno nama je još draže otići negdje ili van Hrvatske ili dalje od naše županije. Danas KUD Slavonija nastupa sa svojim podmatkom i sa odraslom skupinom. Podmatak nastupa sa igrama i plesovima sela Gornji Andrijevci i na njih smo posebno ponosni zato što je selo Gornji Andrijevci malo selo. I evo samo usporedba da ove godine nijedno dijete nije upisano u prvi razred, a mi imamo mali folklor. To su dječica, znači od 5 godina do 10 godina koji vole svoje selo i uživaju u tom plesu. Uglavnom igramo igrice i plesove koji su prikladni za djecu. Djeca su prekrasna, s njima je super raditi. Oni to tako opušteno rade, vidjet ćete večeras isto s tim s čim će se predstaviti. Za našu malu smotru koja će se održati u 10. mjesecu pripremamo opet nešto novo, znači trudimo se da im stalno ne ponavljamo jedno te isto, da to njima ne bude dosadno. Poznato je da je odvorački kraj iznimno bogat tradicijskim blagom. Škrinje i ormari puni su još neotkrivenih starih očuvanih nošnjih predaka koje su se ljubomorno čuvale i prenosile sa koljena na koljeno. Ovakve manifestacije možda s vremenom potaknu i prezentaciju odvoračkog blaga široj javnosti. A ovo nam je posebno drago, baš što smo došli u ovaj odvorački kraj. Kraj koji je toliko lijep, ljudi koji imaju toliko nošnje u svojim ormarima, ali jednostavno je valjda to sve još uvijek skriveno i došli smo baš malo da potičemo ih na to, možda i oni osnuju kakav KUD. Uz folklorni program i bogatu gastronomsku ponudu, manifestacije općini Sibinj redovito imaju i svoju humanu stranu. Tako će dio prihoda ići za obnovu župne crkve u Grgurevićima koju je načeo zub vremena.
To nam je nekako i Zvijezda Vodilja, ja kažem uvijek da pomognemo kad već napravimo nekakvu manifestaciju, da jedan dio damo svog truda, damo u te humanitarne svrhe. To nam je evo praksa postala ove zadnje godine. A zvuci tamburice u dvoračkim Brežuljcima odjekivali su duboko u noć, i to zahvaljujući najboljim hrvatskim tamburašima. No prilika je ovo bila i za promociju pjesme posvećene zavičaju koju izveo Branko Polić. Naša Slavonija, kažu tuđini, veliki su novci, a duša je prazna, bez župe odvorci. Odvoračka sela, srcu najmilija, sad će ostat pusta naša Slavonija. Župe odvorci.
dugo neće, ne smeta meni, kad ljudi kažu, isti ko otac, nema sreće, neka sam isti kao on, dani mi idu ludo, pa nek sam isti, to stari moj. To je sve što smo za vas pripremili u današnjoj emisiji Lipa moja Slavonija. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Vidimo se ponovno idući tjedan. Do tada, doviđenja.